Danas Klinički bolnički centar Osijek kao nasljednik bogate povijesti predstavlja ključnu zdravstvenu ustanovu u istočnoj Hrvatskoj koja pruža visoko kvalitetnu zdravstvenu skrb te čuva i razvija tradiciju bolničkog zdravstva u regiji. Na Klinici za kirurgiju pri Zavodu za kardijalnu i torakalnu kirurgiju provode se najsloženiji operacijski zahvati inovativnom i modernom tehnologijom koja udovoljava zahtjevima modernog doba na svjetskoj razini. Naši vaskularni kirurzi jedini u Hrvatskoj provode kompletan program endovaskularnih i hibridnih operacija. Vodeći smo u barijatrijskoj kirurgiji, a naš Zavod za dječju kirurgiju jedini je u istočnoj Hrvatskoj koji vrši dijagnostiku te kirurško zbrinjavanje djece od rođenja do punoljetnosti. Godišnje se učini više od 800 operacijskih zahvata, od čega je 100 operacija kod djece neonatološke dobi s urođenim kongenitalnim anomalijama. Na Zavodu za bolesti srca i krvnih žila provodi se kompletan program ultrazvučne i invazivne kardiološke dijagnostike i intervencijske kardiološke terapije, a u zadnje 3 godine i najkompliciranije TAVI procedure. Riječ je o zahtjevnoj proceduri koje se podvrgavaju visokorizični bolesnici s teškim simptomatskim suženjem aortalnog zaliska, čija je procijenjena operativna smrtnost previsoka. Uvođenjem novih metoda u kardiološkoj dijagnostici i liječenju svrstavamo se uz najrazvijenije bolničke europske centre. Naš Zavod za nefrologiju jedini je kompletni centar za hemodijalizu i praćenje bolesnika prije i nakon transplantacije bubrega. PET-CT je danas najsuvremenija neinvazivna nuklearno-medicinska dijagnostička metoda kojom se u KBC Osijek postiže otkrivanje tumora veličine od 1,5 do 2 mm, što je od velike važnosti za izbor terapije i plana liječenja kao i praćenja uspjeha terapije onkoloških bolesnika. Klinički zavod za dijagnostičku i intervencijsku radiologiju godišnje učini oko 250.000 radioloških procedura te skrbi za pacijente svih 5 županija istoka Hrvatske i Posavske županije Bosne i Hercegovine. Kontinuiranim naporima, znanjem i iskustvom razvija se suvremena radiologija na lokalnoj, ali i široj regionalnoj razini. Nastavljamo s modernizacijom i opremanjem Kliničkog zavoda za radiologiju, jednog od rijetkih u Hrvatskoj koji ima jedinicu poluintenzivnog liječenja, u kojoj se postoperativno skrbi za pacijente nakon dijagnostičko-terapijskih angiozahvata, ERCP-a te svih drugih dijagnostičkih pretraga kojima je potrebna opća anestezija. Minimalno invazivni postupci intervencijske radiologije kod nas se izvode još od prijeratnih godina, a kontinuiranim ulaganjem u opremu i edukaciju pratimo korak sa svjetskim zdravstvenim trendovima. Prva mehanička neurotrombektomija koja zahtjeva multidisciplinarni tim uspješno je obavljena kod pacijentice s dijagnozom moždanog udara 2020. godine. Na Klinici za ortopediju i traumatologiju, osim složenih operacijskih zahvata na bolesnicima s ozljedama lokomotornog sustava, gornjih i donjih ekstremiteta, zdjelice, endoproteza zgloba kuka, koljena i ramena, rade se i artroskopski zahvati na zglobovima koljena, ramena i nožnog zgloba. U srpnju ove godine prvi je put u hrvatskom sustavu javnog zdravstva kod nas učinjena epiduroskopija kod 2 bolesnice. Zahvat je učinio medicinski tim Zavoda za liječenje boli, Klinike za anesteziologiju, reanimatologiju i intenzivno liječenje. Započinjanjem epiduroskopije Zavod za liječenje boli još jednom je pokazao kako je vodeći centar za liječenje boli u Hrvatskoj i da s pravom nosi naziv Centra izvrsnosti u liječenju boli za Republiku Hrvatsku. Kapilaroskopija kao neinvazivna pretraga u KBC Osijek provodi se još od 2012. godine. Klinika za oftalmologiju provodi kompletno liječenje prednjeg i stražnjeg segmenta oka, transplantaciju rožnice uz kompletno redovnu oftalmologiju. Preseljenjem u nove, obnovljene prostore, Zavod za dermatologiju i venerologiju dobio je mogućnost kvalitetnijeg pružanja usluga zdravstvene skrbi. Klinika za onkologiju provodi kompletno i sveobuhvatno liječenje svih vrsta tumora. Trenutno se uređuje prostor za smještaj 3 nova linearna akceleratora koji su najsuvremeniji uređaji za radioterapiju danas. Ponosimo se i prvim u Hrvatskoj zavodom za dječju i adolescentnu psihijatriju koji provodi novi vid terapija i rada s pacijentima svih stupnjeva oboljenja. Svaki novi uspjeh je potvrda našeg kvalitetnog rada i dobrih poslovnih odnosa, povjerenja i obostrane podrške, koje ćemo još snažnije graditi i u budućnosti, a sve zahvaljujući sinergiji regionalne i državne vlasti. Zahvaljujući toj suradnji uređeni su i prostori Klinike za infektologiju, čija se važnost osobito pokazala u vrijeme pandemije COVID-19, kada smo započeli i djelatnost kliničke mikrobiologije u našoj bolnici. Uz postojeće 10 seroloških i molekularnih pretraga, dostupno je više od 300 novih postupaka, te će se godišnje u budućnosti obrađivati i više od 100.000 uzoraka i provesti 100.000 analiza.
Naš klinički zavod za laboratorijsku dijagnostiku koristi slikovni spektrometar masa za otkrivanje malignih bolesti, širenje tumora u okolnim tkivima te pronalaženje novih biomarkera koji ukazuju na progresiju bolesti. Tekućinski kromatograf visoke djelotvornosti uređaje koji se koristi u znanstveno-istraživačke i dijagnostičke svrhe. Analiziraju se steroidni hormoni koji daju značaj u nasljednim bolestima spolnog sustava i nadbubrežne žlijezde te kompletna dijagnostika endokrinoloških poremećaja, čime se i ovaj zavod prometnuo u lidera na razini Hrvatske. Klinika za otorinolaringologiju i kirurgiju glave i vrata predstavlja ne samo srce medicinske skrbi za pacijente s bolestima glave i vrata u istočnom dijelu Hrvatske, već i stup kontinuiranog medicinskog napretka i inovacija. Kroz desetljeća predanog rada klinika je postala sinonim za izvrsnost, okupljajući vrhunske stručnjake koji su svojim znanjem, iskustvom i vizijom doprinijeli razvoju suvremene otorinolaringologije na lokalnoj, ali i na nacionalnoj razini. Najsloženi postupci provode se u tri operacijske sale za opću anesteziju i sali za male kirurške zahvate u kojima se godišnje obavi oko 2000 zahvata, a kroz ambulante godišnje prođe oko 35.000 pacijenata. U klinici se provode brojni dijagnostički i operacijski postupci iz područja plastično-rekonstruktivne kirurgije, onkokirurgije glave i vrata, dječje otorinolaringologije, rinokirurgije i otokirurgije. Maksilofacijalni kirurzi i oralni kirurzi provode sve najsuvremenije operacije uz naglasak na opsežne onkološke i mikrokirurške rekonstrukcijske zahvate. Na Kliničkom zavodu za patologiju i sudsku medicinu provode se analize i genetsko profiliranje malignih tumora, uključujući i otkrivanje nasljednih mutacija. Na zavodu je među prvim patologijama u Republici Hrvatskoj uvedeno multigensko testiranje na uređaju za sekvencioniranje nove generacije. Kao suradnici Uprave za zatočene i nestale pri Ministarstvu hrvatskih branitelja, djelatnici aktivno sudjeluju u procesu ekshumacija i identifikacija žrtava iz Domovinskog rata. Uvođenje 3D tehnologije na Zavodu za urologiju dovelo je do smanjenja ukupnog trajanja operativnih zahvata i procijenjenog gubitka krvi, kao i većeg subjektivnog zadovoljstva operatera. Radikalna prostatektomija najčešći je način liječenja ograničenog ili lokaliziranog raka prostate u Europi i SAD-u i ima visoku stopu izlječenja. U Klinici za pedijatriju Kliničkog bolničkog centra Osijek, tim za interventnu pedijatrijsku pulmologiju postavio je prvi endobronhijalni stent kod djece. Tom je prilikom učinjena i prva medicinska torakoskopija dječjih interventnih pulmologa u svrhu ekspanzije plućnog krila. Riječ je o prvom takvom zahvatu učinjenom u Republici Hrvatskoj, kojim je moguće liječiti najteže pedijatrijske pacijente s kompleksnim i neprohodnim dišnim putevima. KBC time s ponosom nosi titulu jedne od rijetkih specijaliziranih ustanova u svijetu kojima se provode najsloženi endoskopski interventno-pulmološki zahvati u dječjoj dobi. Kontinuiranim zanavljanjem opreme i edukacijom naših stručnjaka, ustanova smo koja pruža najviše europske standarde liječenja. Na Kliničkom zavodu za kliničku citologiju u tijeku je postupak nabave Totalis LBC Shure 5 uređaja te uvođenje tekućinske citologije, novije metode obrade uzoraka za citološku analizu. U bolničkoj ljekarni dnevno pripremamo do 250 pripravaka antineoplastičnih lijekova. Planirano je da se uz značajnu pomoć Vlade Republike Hrvatske uredi i opremi prostor za centralnu robotsku pripremu citostatika. U Klinici za ginekologiju i opstetriciju početkom ove godine prvi put su učinjene dvije vrste novog operativnog zahvata, takozvani V-nodes histerektomije, čime je značajno skraćeno vrijeme operativnog zahvata, osiguran brži oporavak pacijentice te redukcija postoperacijske boli. Veliki korak za osječku ginekologiju učinjen je u studenom 2003. godine, kada je opremljen i otvoren laboratorij za pomognutu oplodnju. Već u travnju iduće godine dobili smo prve rezultate. Početkom ove godine završena je kompletna rekonstrukcija IVF laboratorija po najvišim europskim standardima, te je zavod uz pojačanje tima s ljudskim resursima, opremom i infrastrukturnim radovima spreman za prihvat više od 1000 postupaka pomognute oplodnje godišnje. Zavod za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju provodi rehabilitacijsko liječenje, a posebno smo ponosni na novi robotski sustav za rehabilitaciju. Klinika za neurokirurgiju dobila je Robotic Scope, inovativni digitalni multidisciplinarni kirurški mikroskop koji omogućava izvođenje mikrokirurškog postupka upravljajući mikroskopom jednostavnim pokretima glave, što ostavlja ruke operatera trajno slobodnima i poboljšava ergonomiju operacijskog tima tijekom operacije.
Osobito smo ponosni na otvorenje novog objedinjenog hitnog bolničkog prijema krajem prošle godine, koji je jedinstveno mjesto ulaza za sve hitne pacijente 24 sata na dan. Za pacijente objedinjeni hitni bolnički prijem u budućnosti donosi napredniju, bržu, sigurniju i učinkovitiju medicinsku skrb, uz veći naglasak na integriranom, višedisciplinarnom pristupu koji odgovara potrebama svakog pacijenta. Kroz povijest, ali i danas, KBC Osijek s ponosom ističe suradnju sa znanstvenom zajednicom kao i drugim medicinskim ustanovama, koja ima ključnu ulogu u unapređenju zdravstvene skrbi i pružanje kvalitetne medicinske usluge. Izvrsnosti KBC-a svoj doprinos daju i nezdravstvene službe unutar bolnice, prateći rad, razvoj i rast medicinske struke na istoku Hrvatske. Unatoč izazovima koje donose prostorna ograničenja i zgrade starije od stoljeća, KBC Osijek stoji kao svijetli primjer predanosti i izvrsnosti u zdravstvenoj skrbi. Svaki kutak ove ustanove ispunjen je trudom i znanjem vrhunskih stručnjaka koji svakodnevno daju sve od sebe za svoje pacijente. Izgradnja novog KBC-a Osijek donijeće novu dimenziju u zdravstvenu skrb istočne Hrvatske. Ovaj moderni kompleks kojem se s nestrpljenjem radujemo neće biti samo nova zgrada, već dom za vrhunske medicinske timove i naprednu tehnologiju koja će osigurati još bolje uvjete za liječenje i skrb. Nova bolnica predstavlja ostvarenje dugo priželjkivanih snova i simbol budućnosti zdravstva u ovom dijelu Hrvatske. Spoj tradicije i inovacija o novom KBC-u omogućit će još kvalitetniju uslugu i pružiti dodatnu sigurnost svim pacijentima. Na temeljima stručnosti i predanosti starih generacija izgradit će se novi centar izvrsnosti koji će biti oslonac zdravlju za generacije koje dolaze. Zajedno s Vladom Republike Hrvatske, resornim ministarstvom, županijom i gradom, pišemo nove stranice povijesti bolničkog zdravstva, stranica koja će zauvijek obilježiti razvoj zdravstva u ovom dijelu Hrvatske. Kroz zajednički rad, trud i viziju stvaramo temelje za budućnost ispunjenu modernim uslugama, vrhunskom opremom i stručnim kadrovima. Sigurni smo da će na budućim velikim obljetnicama neke nove generacije gledati unazad s ponosom na ono što smo postigli. KBC Osijek kao simbol napretka bit će svjetionik nade, izuzetne skrbi, izvrsnosti, inovacija i brige za zajednicu, za sve koji u njega kroče.